I pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi na mom kanalu. I danas ćemo ponovno igrati Draft Simulator, ali ovaj put bez kockice, ja ću da biram. Mnogo mi se sviđalo, vjerovatno će biti još epizoda. Formatu ćemo uzeti ovu. Idemo na kapitena. Ovdje ćemo uzeti Roberta Lewandowskog. Idemo na sljedećeg. Ovdje nikoga. Ovdje ćemo ovoga. Idemo na sljedećeg. Alexis Sanchez. CDU. I Raketić. Ivan Raketić. Pola. I da ćemo ovaj put pola. Luka Modrić. Ovdje ćemo staviti Dani Alveša. Idemo na sljedećeg. Ovdje ćemo uzeti ovoga. Ovo je najjači. I da ćemo zamijeniti njemu Dani Alvešu mjesto i Dani Alveš će slagati sa Ivanom Raketićem. Ovdje je Boateng. Ovdje ćemo uzeti ovoga. Idemo na golmane. Ovdje je Petar Čeh. Idemo na zamjene. Ovdje je Kevin De Bruyne. On će čime su ovo lijeće nešto, ne znam što, dobro. Ovdje je Aleksandro. Ima sljedećeg. Ovdje je Ciro Immobile. Idemo na sljedećeg. Ovdje ćemo uzeti ovoga iz koji je ovo skubanje. Ne znam. Evo legendi. Ovdje ćemo uzeti legendu. A zašto neće da izađe, šta će mi on ovdje? Ne znam kad bi ovdje mogo izbaciti. Ne tebe, nego neće da... Ne. Vratit ćemo pola, pa ćemo vidjeti, možemo ga kasnije baciti. Idemo na sljedeći. I Ribery. Njega ću vjerovatno staviti mjesto Alexisa Sancheza. Da on će slagati sa Robertom Lewandowskim. Evo i dvije legende.
Ovdje ćemo uzeti njega, da uzmemo njega, ovdje ćemo u Španjolu, sad prvuka. Napokon ne oblačili smo ovoga mjesto njega. Idemo na sljedeći. Ovdje ćemo uzeti Valenciju. Idemo na sljedećeg. I niko je ovdje. Ajde, ovdje ćemo njega. Idemo ovdje, preskočili smo slučajno jednog. Ko nam brani? Petar Čeh. Uzet ćemo ovoga pošto imamo dobrovoljno. I zadnju, još trojica. Arjen Robben. Ali moram baciti ovu legendu. Što ti neće da izađeš? Što on sada neće da izađe? Evo ga. Padli smo Arjen Robben. I sada imamo Valencija. Da vidite ovdje Robert Lewandowski, Robben i Frank Ribery, Pogba i Rakitic, Luka Modrić. Ovdje on. Ajde sada neko. I neko ovdje ću uzeti ovoga. I evo našega tima. Arjen Robben, Robert Lewandowski, Ribery, Rakitic, Modrić, Pogba. Ovi samo odbran znam, Boateng, Dani Alves brani nam Čeh. Tim nam košta 8 miliona. Verujem da time, ali neću. Tim nam je odličan. I to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Like, ako hoćete još da igramo Draft Simulator. Like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem.